U moru milosrđa ovoga petka gostuju Zlatko Dalić i pater Ike Mandurić. Izbornik hrvatske nogometne reprezentacije podijelit će s gledateljima svjedočanstvo vjere, a pater Ike predstaviti prvu domovinsku duhovnu obnovu koja će se održati u travnju ove godine u Međugorju. Budite s nama u petak od 21.30 i na klanjanju u 23.30.